Pozdrav svima. Evo, kako smo za sada pokrili funkcije, htio sam objasniti jedno područje funkcija koje je, ja smatram da je zaslužilo poseban video jer je dosta često se ljudima to zna zakomplicirati. Dosta često je to ljudima problem. A to je rekurzija, jeli? Hoćemo li objasniti što je to? Hoćemo. Hajmo. Ovako. Po broju 1 pred nama je jedan zadatak. Pred nama je zadatak da unesemo neki broj, da korisnik unese neki broj i da nam program izračuna faktorijel od tog broja. To nije neki pretjerano strašan problem. Mislim, svi znamo što je faktorijel. Ako imamo faktorijel od 5, dakle ovaj usličnik je znak za faktorijel, to znači da je vrijednost tog faktorijela 5 puta 4 puta 3 puta 2 puta 1. Dakle, umnožak svih brojeva od 1 do tog nekog broja. Sad neko ko je učio petlje, razumije sve to, bi odmah rekao pa to možemo riješiti s običnom for petljom, što će mi rekurzija za to pobogu. Pa možemo riješiti sa for petljom, to uopće nije problem riješiti sa for petljom, ali danas ne pričamo o for petlji, nego pričamo o rekurziji. Stoga ćemo ovo riješiti pomoću rekurzije. Ok, pod broj 1, što vidimo pred nama? Vidimo unos broja, vidimo deklaraciju broja, vidimo da se taj broj unesao. Ok, što se dalje događa? Provjeravamo je li broj manji od 0, zato što taj broj ne smije biti manji od 0, ne možemo izračunati faktorijel od minus 15. Jednostavno nije definirana funkcija za negativne brojeve, te za takav nekakav unos ćemo ispisati pogrešan unos. Dakle, korisnik je glup. Dalje, ako broj zadovoljava uvjet da broj nije manji od 0, onda ćemo napraviti što? Napravit ćemo da imamo neki broj fakt, neku varijablu fakt, koja će poprimiti vrijednost faktorijela od našeg broja. I onda ćemo to ispisati kao faktorijel od broja je faktorijel. U redu. Imamo funkciju faktorijel koju smo gore deklarirali. Napravili smo prototip te funkcije. To je funkcija koja je tipa integer i koja prima jedan integer kao parametar. Dakle, funkcija faktorijel od a. Možemo napisati f od x, ali mislim da stvarno nema smisla za to više. U redu. Kako ćemo ovo definirati? Pa napisat ćemo dalje faktorijel int a. I što bi sad tu trebalo biti? Pa mogli smo onu for petlju napraviti, zar ne možemo onaj int i pa ići množiti svaki sa sobom i to će raditi. Mislim, ako imamo definirano sve, ovo bi trebalo raditi, što ne? Ali ako želimo ovo riješiti rekurzijom, mislim, ta funkcija je sama po sebi rekurzivna. Faktorijel broja 5 je isto što i 5 puta faktorijel od broja 4. A faktorijel od broja 4 je isto što i 5 puta 4 puta faktorijel od broja 3. Dakle, samo po sebi je rekurzivno, samu sebe poziva. Dakle, to znači rekurzivno, da neka funkcija samu sebe poziva. Dakle, što možemo zapravo napraviti? Možemo napraviti nešto vrlo, vrlo jednostavno. Možemo napraviti return, odmah return, bez ikakvih varijabli, da imamo varijablu a, dakle, našu varijablicu, puta faktorijel od a minus 1. Zar ne? To je svima očito. Osim što će ovo napraviti jedan problemčić. Ako mi imamo ovako nešto definirano, onda će to, recimo da dođe do nule. Dakle, imamo 5 puta 4 puta 3 puta 2 puta 1 puta 0. I šta onda dalje radi? Dakle, ako ide množit, ako ide ovo dalje, biti će 5 puta 4 puta 3 puta 2 puta 1 puta 0 puta faktorijel od 0 minus 1. I onda imamo faktorijel od minus 1. A to nemamo definirano. Dakle, došli smo do jednog problemčića. Dakle, moramo napraviti, ovo će biti beskonačna petlja, moramo napraviti nešto
što će spriječiti ovo od toga da bude beskonačna petlja. Ok, pa ajmo to prvo napraviti. Kada bi trebali prestati zvati tu rekurzivnu funkciju? Moramo imati neki uvjet, dakle if, moramo imati neki uvjet kada će ovaj faktorijal prestati sam sebe pozivati. Dakle, uz uvjet da je a jednak nuli, dakle ako je a jednako nula, onda možemo, što onda radimo? Mislim, kako ćemo zapravo napraviti da prestane pozivati sebe? Ako samo pustimo prazno, ova funkcija neće vratiti ništa i to je problem. Ok, a što ako je a jednako nula? Što je faktorijal od nula zapravo? Faktorijal od nula, po definiciji, je 1. Dakle, napravit ćemo da ako je a nula, funkcija vraća 1. Očito, zar ne? A u suprotnom ćemo napraviti da funkcija vraća ono što smo malo prije napisali. A puta faktorijal od a minus 1. Ja se nadam da, mislim, to je cijela definicija funkcije. To je to. Tu nema više neke mudrosti. Tako generalno funkcioniraju rekurzivne funkcije. Dakle, definiramo funkciju, sve napravimo kako smo i prije. I što onda? Onda trebamo definirati neki uvjet kada će ona prestati sebe pozivati. I taj uvjet trebamo staviti na vrh. Ako nema uvjeta, funkcija će samu sebe pozivati do beskonačnosti. Ili moramo biti jako maštoviti i smisliti nešto, neki način na koji ona sebe ne bi pozivala beskonačno puta, ali stvarno to nema smisla. Nego, imamo if. Napravimo uvjet, dakle ako je a nula, da vraća 1. Slično tome možemo napraviti funkciju koja zbraja sve brojeve do nekog broja. Ili funkciju koja, recimo, računa potenciju. Potencija, dakle, evo ovako izgleda funkcija koja bi definirala potenciju. Funkcija koja bi definirala nekakvu potenciju je jako slična ovoj funkciji faktorijal. Kao što možemo vidjeti, ima isti uvjet je li nešto nula i ima praktički isto a puta sama sebe poziva i onda nešto minus 1. Jedina razlika je što ovdje imamo minus 1 na potenciji, na eksponentu, dakle b minus 1, a ova prva vrijednost se ne mijenja, ona sama sebe množi. Ovo ću sad pobrisati jer je samo bio primjer. Dakle, faktorijal je zapravo ovako definiran. Rekurzija uvijek ima taj uvjet a je nula, odnosno neki uvjet pod kojim će ona vratiti neku vrijednost, a ne di će ona sebe pozvati ponovno sa nekim drugim parametrom. Ako negdje slučajno napišete u funkciji nešto tipa ovo, dakle faktorijal a, gdje se ništa ne mijenja, nema a minus 1 ili a plus 1 ili nešto tako, nema nekakvog mijenjanja te varijable, vi ćete opet imati beskonačnu petlju, zato što se baš ništa ne mijenja. Nikad neće doći do ovog uvjeta, ovog tu, zato što ste svaki put pozvali sa istom vrijednošću. Tako da pokušavajte ovo izbjeći. Odnosno, ako to slučajno negdje vidite, imate na umu da ste nešto krivo napravili. Generalno, rekurzija nije toliko komplicirana, samo treba skužiti, u biti, treba malo čačkati po tome u glavi kako to zapravo funkcionira.